Pozdrav, dragi ljudi! Ja sam Petra. Ja sam Maja i dobrodošli u... I eto, ljeto i praznici su gotovi. Došao je rujan, a s njim i ponovni odlazak u školu. Prije ljeta smo imali malu promjenu u rasporedu videa, s obzirom da se Decameron pokazao kao vrlo opširna tema koju smo htjeli temeljito obraditi, pa smo ga stoga podijelili na 2 videa. No konkretno, postojala je lektira koja je bila puno adekvatnija za završetak školske godine, jer je sadržaj također odgovarao školskom rasporedu, a to je Koko u Parizu. A kako nismo s njim završile, odlučile smo s njim započeti ovu školsku godinu. I kao do sad, upozorenje za one koji ne vole da im se pokvari radnja. U ovom videu ćete možda čuti spoilere, tim više što je knjiga o kojoj je danas riječ avanturističko-detektivska. Ali prvo, nekoliko riječi o autoru. Ivan Kušan rodio se u Sarajevu 1933. a umre u Zagrebu 2012. godine, gdje je i živio od 1939. Diplomirao je na likovnoj, a kasnije predavao na Dramskoj akademiji. Osim što je dakle bio književnik, umjetnik i predavač, još je bio i prevoditelj engleskog, ruskog i francuskog. Kao književnik pisao je drame, kritike, scenarije i romane. Naravno, svima nam je poznat kao autor dječjih romana, no pisao je on i djela za odrasle, kao što su Totoranj, Trenutak unaprijed, Zidom zazidani i Razapet između. Ali nama su važni romani Lažeš Melita, Uzbuna na zelenom vrhu, Koko i duhovi, Zagonetni dječak, te tema današnjeg videa Koko u Parizu. Koko u Parizu je, kao što je Maja već rekla, detektivsko-pustolovni roman, u kojem Koko i njegov prijatelj Zlatko za vrijeme ferija odlaze u Pariz u posjet Zlatkovom ujaku. No baš tada u Parizu se snima hollywoodski film o krađi najslavnije slike, Mona Lise. A što više, šuška se i o pravoj krađi, otmici, te ostalim kriminalističkim aktivnostima koje lede Koku krv u žilama. A jadan Koko ne može ni nazvati svoje doma na mobitel, zato što mobiteli nisu bili svima dostupni 70-ih godina. Mislim, pogledajte ovu stvar, cigla je. Ma otkud si izvukla 70-te? Ha Maja, Orson Welles, Peter O'Toole, Monica Vitti, poznate filmske ličnosti iz tog perioda, a svi prisutni u knjizi. A sad kad već govorimo o vremenu, ono u romanu ne teče potpuno kronološki. Da, mrvicu je na početku teško primijetiti tu činjenicu, ali što se radnja dalje zapliće, to čitatelj bolje može prepoznati koji su se događaji dogodili kada. Taj element je dobro korišten u romanu jer dodatno pripomaže u intrigi i misteriju, ostavljajući čitatelja zbunjenog, tako da ne samo da nije u mogućnosti prerano otkriti što se zapravo događa, već mu je važnije da se fokusira na individualne događaje kako bi ih bolje razumio. A istovremeno, to nelinearno pripovjedanje također može poslužiti kao savršen komični element, što Kušanu u romanu itekako uspijeva. A općenito, kaos i komedija koja nastaje pri samome zapletu radnje asocira na nešto iz Guy Ritchijevih filmova. Ono što dodatno podsjeća na njegove filmove su osebujni likovi. Specifični su, interesantni i karikirani, a to im sve daje dodatan šarm. Svi imaju dobre i opravdane motive za svoje akcije u djelu, a istovremeno su svi savršeni sumnjivci. Roman je najbolje pročitati barem 2 puta. Jednom dok ne znaš što se događa i tko je krivac, te drugi put kad znaš što slijedi, te time lakše primijetiš motive kojima Kušan odaje zločini preokret. Bez obzira na preokrete, misterije i općenito kompleksne radnje, jezik kojim je roman napisan je vrlo jednostavan, lako čitljiv, što samo ističe Kušanovu genijalnost, s obzirom da zna pravu ravnotežu kako da zadobi čitatelja, a ipak da zadrži tajanstvenost i time mu ne pokvari radnju. To je ono što ne samo da čini ovaj roman zabavnim, već i teatralnim. Imaš osjećaj kao da se odvija film pred tvojim očima. Ono što dodatno pojačava taj osjećaj je product placement. Koliko je puta spomenuta Coca-Cola u knjizi navelo me da mislim kako su sponzorirali Kušana pri pisanju romana. To i Citroen, nemoj zaboraviti. Eto, i time završavamo prvi video u ovoj školskoj godini. Zbilja sam se zabavljala ponovno čitajući ovaj roman.
a nadam se da ste i vi uživali. Stoga pozdrav i vidimo se sljedeći put. Bye!